James Allen, 18. svibnja. Ne pretpostavljaj da djeca kraljevstva žive dokono i lijeno, jer kad krenemo u potragu za kraljevstvom, ova dva grijeha moramo prvo iskorijeniti. Oni žive u smirenom djelovanju. Što više, jedino oni zaista žive, jer život sepstva sa svim svojim brigama, jadima i strahovima nije istinski život. Sve svoje dužnosti izvršavaju krajnjom savjesnošću i marljivošću i ne misleći na sebe, a sve svoje znatno pojačane snage, sposobnosti i sredstva upotrebljavaju za gradnju kraljevstva pravičnosti u svijetu, oko sebe i u srcima drugih. Tako djeluju najprije vlastitim primjerom, zatim davanjem uputa. Prestali su patiti i žive u neprekidnoj radosti, jer iako vide patnju u svijetu, vide i ono konačno blaženstvo i vječno utočište. Tko je spreman, neka sada priđe. Raj nije neka apstraktna stvar nakon smrti, nego je stvaran i uvijek prisutan raj u srcu.